Društveni dom u Jablanovcu ide u potpunu rekonstrukciju. Predstavljen novi ravnatelj specijalne bolnice Krapinske Toplice. Razgovarali smo s Krešom koji s kiselim kišama ide na ovogodišnju Doru. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Društveni dom u Jablanovcu ide u potpunu rekonstrukciju. Gradonačelnik Zaprešića i direktor tvrtke Magnum Supra potpisali su ugovor vrijedan 2,5 milijuna eura. Društveni dom u Jablanovcu bit će srušen. Ide izgradnja novog, čiji je rok 18 mjeseci. Veselim se da ovdje danas, pa i simbolički u društvenom domu Jablanovac, s kojeg se zapravo javljamo zadnji put, s obzirom da je i predmet ovog današnjeg našeg i potpisa ugovora i sastanka zapravo rekonstrukcija društvenog doma Jablanovec sa dogradnjom i samog dječjeg vrtića. I zaista mi je zadovoljstvo da mogu ovdje pozdraviti gospodina Bolotina, direktora firme Magnum Supra iz grada Dubrovnika, koji je na javnom natječaju i dobio posao vezan uz ovu investiciju u Jablanovcu. Veselj me pozdraviti dakle, i našeg predsjednika mjesnog odbora ovdje u Jablanovcu, te na neki način shodno i našim promišljenima i odlukama gradskog vijeća provesti za nas jednu važnu i bitnu investiciju u naselju Jablanovac. Kao ekonomski najpovoljnija ponuda za ovaj posao izabrana je tvrtka Magnum Supra. Ovim putem ćemo i potpisati ugovor. Mislim da grad Zaprešić ima veze itekako sa morem, pošto je prijatelj Biograd na moru i grad Kaštela, tako da ako firma iz Dubrovnika izvodi radove, ja ne vidim nikakav problem, da pače. Evo, mi ćemo sve napraviti sa svoje strane da izvedemo radove u roku, sukladno ugovoru, i mislim da će dobiti jedan lijepi objekat na ponos gradu Zaprešiću kao i lokalnim stanovnicima. Ja bih rekao da je evo konačno došlo ono što je bilo nekad daleko, u koji mnogi čak nisu ni vjerovali i bilo je nezamislivo da će se ovo ostvariti. No eto, kako sam prije 2 godine izabran za predsjednika mjesnog odbora, znači pregovori su trajali pune 2 godine i evo, imao sam vjeru i nadu u upravna tijela, znači grada Zaprešića i u rukovodstvo koji su nam eto priuštili to da će Jablanovec dobiti jednu novu viziju, novu formu samog centra, znači jedno središte. Jablanovec će imati mjesto okupljanja. Posebnu sreću predstavlja što će u objektu biti izgrađen i dječji vrtić. U specijalnoj bolnici Krapinske Toplice održana je konferencija za medije na kojoj je predstavljen novi ravnatelj Danijel Javorić-Barić. Izabran je glasom svih na bolničkom upravnom vijeću, a dosad je i sam bio član istog. U Krapinskim Toplicama održana je konferencija za medije na kojoj je predstavljen novi ravnatelj bolnice za medicinsku rehabilitaciju Krapinske Toplice. Tom prigodom župan Kolar zahvalio se i bivšoj ravnateljici na svemu odrađenom. I današnju predstavu smo upriličili da iz dva razloga. Prvo, da se zahvalimo dosadašnjoj ravnateljici Željki Žnjidarić na 2 uspješna mandata vođenja naše bolnice i da poželimo dobrodošlicu novom ravnatelju Danijelu Javoriću Bariću. Ono što bi ja htjela prije svega je zahvaliti tadašnjem upravnom vijeću bolnice i isto tako Krapinsko-zagorskoj županiji na povjerenju koje su mi iskazali, što su mi dakle prije 8 godina dali priliku da vodim ovu ustanovu. Bilo je to jedno jako uzbudljivo putovanje i jedno nezaboravno i neprocjenjivo i radno i životno iskustvo. Ono što nakon ovih 8 godina mogu reći da su 2 nekakve najvažnije karike za funkcioniranje svake zdravstvene ustanove su naši zaposlenici i naši pacijenti. I to je ono što sam se ja trudila zapravo u ovih 8 godina stavljati svoj fokus. Novi ravnatelj bolnice Danijel Javorić-Barić dobro je upoznat s njenim radom, kako je do stupanja na novu dužnost bio član upravnog vijeća iste. Zahvalio bih članovima upravnog vijeća na ukazanom povjerenju. Vjerujem da možda im nije bilo i toliko jednostavno u nekom trenutku pokloniti povjerenje mladoj osobi,
ali vjerujem da sam upravo u mandatu kada sam upravljao upravnim vijećem pokazao ono što je za ovaj posao potrebno, a to je posvećenost poslu, posvećenost radnim zadacima, poznavanje sustava i na kraju krajeva spremnost hvatanja u koštac sa svim onim izazovima pred kojima se čovjek na tako odgovornoj poziciji može naći. Javorić Barić predstavio je svoje planove, među kojima je na prvom mjestu stabilizacija financijskog poslovanja. Što se tiče samih planova za mandat, mislim da na prvom mjestu treba istaknuti napore radi financijske stabilizacije. Dakle, stanje je izazovno, ali ne besperspektivno. Priča hrvatskog zdravstva jest jednim dijelom i priča koju prati i našu bolnicu. Župan se osvrnuo i na upit novinara vezano za navodno stranačko kadroviranje pri izboru ravnatelja. Ja sam inače poznat ovom svojim, koliko već 10 godina što sam župan, da isključivo kadroviram stranački. Tako da od 10 pročelnika samo jedna pročelnica je, ima stranačku iskaznicu i to smo ju molili 3,5 godine da iz ministarstva dođe raditi kod nas jer je donijela znanje i iskustvo koje nitko drugi u timu nije imao. Kao što znate, do sada od 7 ravnateljica i ravnatelja zdravstvenih ustanova jedna je gospođa Nada Dogan stranački opredijeljena. Prema tome, mislim da te brojke same po sebi govore. Na kraju, župan Kolar je donedavnoj ravnateljici Željki Žnidarić kao simbolični znak zahvale uručio i buket cvijeća. Glazbeni sastav Krešo i Kisele kiše te njihova pjesma Kme Kme jedni su od onih koje ćemo gledati i slušati na ovogodišnjoj Dori. U Zaprešiću smo razgovarali s prvim među jednakima Krešimirom Burićem. 11. veljače održat će se Dora, hrvatski izbor za pjesmu Eurovizije. 9 člani žiri i 196 pristiglih prijava izabrao je 18 pjesama koje će se boriti za odlazak u Liverpool. Između tih 18 izvođača nalazi se punk grupa Krešo i Kisele kiše, čiji frontman Krešo Burić odnedavno živi u Zaprešiću, tako da je Zaprešić na neki način ima svog predstavnika na Eurosongu. Upitali smo Krešu otkud punk band na Dori. Dobro pitanje na koje ni mi nemamo odgovor. A čuj, odluka je donešena, reklo bi se, bez veze, ali nije bez veze. Ništa, ispalo je sve skupa spontano, ideja je pala, svi su se složili, stvar se snimila brzo, poslana, evo, primljeni i sad idemo na Dori. Dugo godina nije zabilježen dobar plasman hrvatskih izvođača na Dori, a oni koji se pamte poput Đuli i pobjednice Rock Me Baby grupe Riva, bile su rock skladbe. Je li vrijeme da Hrvatska pošalje rock pjesmu? Vrijeme je, to sad i pokazuju ovi zadnje Eurovizije da prolaze. I ovi Italijani šta su bili, a sad će valjda i neko od naših proći. Pjesma Kme Kme dobro stoji po anketama. Koja je tvoja prognoza? Vidjet ćemo. To su sve ankete, na kladionice ne idem pa ne znam, pokazat će se 11.2. kako je. O čemu se radi pjesma? To je jedna istinita pjesma iz svakodnevnog života, mentalitet našeg naroda, gdje god se okreneš, svi kukaju i kmeću, nikad niš ne valja i to je potaklo na stvar da se napravi tako. Za kraj dojmovi o Zaprešiću. Već sam zadnjih mjesec dana ovdje na radnom zadatku. Baš mjesto po mjeri. Poslušajmo Kme Kme, Krešo i Kisele kiše. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje oblačno i snježno vrijeme. Temperature će se u jutarnjim satima kretati oko -2 Celzijeva stupnja, u Krapini -4. Najviša dnevna temperatura na području Zaprešića dosezat će 2, Zagreba i Velike Gorice 3, te Krapine 1 Celzijev stupanj. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!